Što se tiče odvoza otpada, odnosno odlaganja otpada, kao što je Zagrebački holding priopćio, odlaganje otpada na odlagalište Jakuševac je usporeno i otežano zbog sigurnosnih razloga. Znači, novi sigurnosni protokol funkcionira tako da svaki kamion ide pojedinačno jedan po jedan i stvaraju se tako čepovi. I zbog toga je otežan ne samo odlaganje i usporeno odlaganje, nego i otežan odvoz otpada u gradu Zagrebu. Međutim, holding i Čistoća rade sve što mogu da se što prije stabilizira i različite stvari rade kako bi se to riješilo u nekom najkraćem roku. Što se tiče istraga koje su tijekom, i dalje nemamo rezultate, tj. Nemamo informacije o rezultatima i čekamo ih kako bi se što prije utvrdio uzrok za prvi i za drugi odron. Bitno je u tom smislu spomenuti još jednom, jer mislim da nije bilo dovoljno u medijima spomenuto, da je za ovu tezu koju je zagrebački HDZ plasirao bio otpadu kao nekakvom uzroku za odron, da je Državni inspektorat u četvrtak rekao da su napravili analizu odrona, prvog odrona i otpada koji je uzet sa prvog odrona i da je ona pogasala da se po sastavu radi o miješnom komunalnom otpadu, a ne o bio otpadu. Što se tiče samog sastanka sa vladom, još uvijek taj sastanak čekamo da se dogodi. Premijer je rekao jučer, čini mi se, da oni sa službama rade, da se pripremaju za taj sastanak. Mi smo za taj sastanak spremni da pokažemo studiju koja ima preko 200 stranica, gdje je jasno definirano postrojenje koje bi se gradilo u Resniku, radi se o mehaničko-biološkoj obradi, o postrojenju u kombinaciji sa sortirnicom i sa bioplinskim postrojenjem, znači i za biootpad i za suhe frakcije koje su već odvojene u kućanstvima. To postrojenje bi koštalo oko 140 milijuna eura. Rekli smo, ako treba, da smo spremni i sami platiti, jer ne možemo, to jest uzeti kredit, jer ne može Zagreb više čekati na rješavanje, konačno rješavanje odlagališta koje se 20 godina obećaje da će se zatvoriti. Mi od početka radimo sve da ga što prije zatvorimo, kao što smo građanima i obećali. A što se tiče daljnjih nekih aktivnosti, spomenuo bih i, i vezano za ovu temu sa vlada, za odgovore koje mi očekujemo od vlade. Ja ne očekujem pomoć od vlade, ja očekujem odgovore. Na tu temu jučer je bio i prosvjed u Resniku koji su organizirali građani, prosvjed na kojem je govorio predsjednik HDZ-a Peščanica. Na prosvjedu građana koji se protive bilo kakvom postrojenju, ponavljam, bilo kakvom postrojenju u Resniku. Je li to odgovorno ponašanje? Znači, govorimo o lokaciji koja je 2017. 2014. ucrtana u prostorni plan grada Zagreba za CGO. CGO, znači, koji je nacionalni plan osvojila vlada. 2017. godine, znači, zastupnici HDZ-a, predsjednik Zagrebačkog HDZ-a, sadašnji ministar gospodarstva i državnog razvoja, glasaju u prostornom planu da ta lokacija u Resniku ostane. 2018. godine u gradskoj skupštini glasaju za plan gospodarenja otpadom koji eksplicitno kaže da će centar za gospodarenje otpadom biti u Resniku. Moje pitanje je vladi, što se to promijenilo i zašto zagrebački HDZ organizira prosvjede i javno govori da je ta lokacija problematična? Pa naravno da nisu, ali evo, mene zanima ono što ja pitam zagrebački HDZ i ono što pitam vladu, ukoliko je ta lokacija problematična, što je njihovo rješenje? Što je njihovo rješenje? Znači, ovako više ne može, što se tiče odlagališta Jakuševac. Mi hoćemo to riješiti, mi to možemo i sami riješiti, ali tražimo da nas se u tom smislu ne obstruje. I ponavljam još jedno. Svatko ko misli da Resnik nije rješenje, poput predsjednika Zagrebačkog HDZ-a, ne kaže koje je to rješenje. Koja je to lokacija? A ponovit ću još jedno. Vlada je ove godine u srpnju usvojila nacionalni plan gospodarenja otpadom, gdje je ona rekla, vlada, da će CGO biti na teritoriju grada Zagreba. Znači, moje pitanje je vladi, ako nije Resnik na teritoriju grada Zagreba, koja je to druga lokacija? Tiče odvoza otpada, vjerujem da će se to stabilizirati u danima i u tjednima. Što se tiče sanacije samog odlagališta, to će sigurno trajati mjesecima, jer govorimo o tonama i tonama otpada koji je, evo, prekrio i kompostanu. Na Jakuševcu potpunosti je prekrio, ona je disfunkcionalna. Kad govorimo o drugom odronu, govorimo o prvom odronu, isto tako gdje treba napraviti sanaciju koja je još počela i nakon prvog odrona.
Međutim, isto tako, moramo imati rezultate istrage koje je radila policija, koja je završila očevid državnog inspektorata i našeg nezavisnog sudskog vještaka da bi se utvrdili uzroci. Dok se ne utvrde uzroci, ne možemo zapravo govoriti o sanaciji. Usluga se odvija, otežano, ali se odvija i bilo tko od građana ko smatra da mu usluga na bilo koji način nije izvršena, otežena, ugrožena, a može se odati holdingu i onda će se svaki takav pojedinačni zahtjev procesuirati kao što je to bilo i do sada u drugim situacijama kad je bio problem sa odvozom otpada.